U prostoru Muzeja moderne i suvremene umjetnosti u Rijeci, u Art kvartu Benčić, održan je znanstveno-stručni skup pod nazivom Otpornost i prilagodba, prostorno planiranje u nestabilnim vremenima, kojim je simbolično obilježena 40. obljetnica Zavoda za prostorno uređenje Primorsko-goranske županije. U prisutnosti brojnih uzvanika, predstavnika institucija, stručnjaka i lokalne samouprave, skup je otvorio ravnatelj Zavoda Adam Butigan, naglašavajući važnost kontinuiranog razvoja prostornog planiranja. Zavod, osnivan još 1985. s ciljem unapređenja prostornog planiranja tadašnje općine Rijeka, kroz 4 desetljeća više je puta redefinirao svoju strukturu i funkciju, prateći promjene zakonskog i političkog okvira. Danas ima ključnu ulogu u prostornom razvoju cijele županije, od izrade županijskog prostornog plana i kontrole lokalnih planova do analize prostora i stručne potpore u procesu digitalizacije dokumentacije. Poseban naglasak u novijem radu stavljen je na prilagodbu klimatskim promjenama te na uključivanje javnosti u sve faze prostornog planiranja. Skupu su se prigodnim govorima obratili gradonačelnica Rijeke Iva Rinčić, župan Primorske-goranske županije Ivica Lukanović te državni tajnik u Ministarstvu prostornog uređenja Tonči Glavinić, ističući važnost integriranog i otpornog prostornog razvoja. Stručni dio programa otvorio je Marcin Dabrovski s Tehničkog sveučilišta u Delftu s predavanjem Prostorno planiranje u vremenu promjena, izazovi i prilike za budućnost, koje je poslužilo kao uvod u panel raspravu. Na panelu su sudjelovali Neven Ivandić, Tihomir Jukić, Boran Lončarić, Snježana Mihalić-Arbanas, Dražen Lovrić i Ivana Rašić, a raspravljalo se o prostornom planiranju u kontekstu sve češćih prirodnih nepogoda, digitalizacije, demografskih promjena i novih tehnologija. Za kraj skupa, posjetitelji su imali priliku razgledati multimedijalnu izložbu koja je prikazivala ključne projekte, dokumentaciju i arhivu nastalu kroz 4 desetljeća rada Zavoda. Obilježavanje ove obljetnice nije bila samo prilika za pogled unatrag, već i za otvaranje važnih pitanja o budućnosti prostora u kojem živimo, prostora koji se treba biti održiv, pristupačan i otporan na promjene koje nas sve više oblikuju.